U večerašnjem dnevniku donosimo. Osvrnuli su se danas predstavnici udruge Vrtić za svu djecu, inicijative Roditelji grada Rijeke okupljeni u zajedničkoj inicijativi Mame i tate Rijeke na uspješno održanu i vrlo posjećenu javnu tribinu koja je govorila o pravima djece te se na taj način uspjelo senzibilizirati predstavnike gradskih i općinskih vlasti za problem jednako financiranja, odnosno sufinanciranja odlaska djece u vrtić. Nakon 3D je danas bilo svečano, potpisan je ugovor o sufinanciranju omladinskog pogona HNK Rijeke, kojem će na inicijativu Primorsko-goranske županije Privredna banka Zagreb donirati 500.000 kuna. Nastavak je to projekta kojeg je Primorsko-goranska županija u suradnji sa Privrednom bankom započela 2010. godine i na temelju kojega se osiguravaju značajna sredstva kao potpora omladinskim školama klubova. Prema posljednjim podacima Policijske uprave Primorsko-goranske 11. i 12. prosinca dogodilo se nekoliko krađa i provala u obiteljske kuće. Istovremeno, u šumskom predjelu, u blizini graničnog prilaza Pasjak, uhvaćen je u ilegalnom pokušaju prelaska državne granice jedan albanski državljanin. Večer na Kvarneru bez promjene, oblačna i kišna, sa tek pokojom kapljicom kiše, temperatura 12 stupnjeva, vlažnost 93%, tlak zraka u laganom padu. I noć oblačna sa neznatnim količinama kiše i temperaturom bez značajnije promjene 10 stupnjeva. Utorak tijekom cijeloga dana oblačan i kišovit, sa i dalje visokom temperaturom zraka za ovo doba godine i daljnjim padom tlaka zraka. Osvrnuli su se danas predstavnici udruge Vrtić za svu djecu inicijative Roditelji grada Rijeke okupljeni u zajedničkoj inicijativi Mame i tate Rijeke na uspješno održanu i vrlo posjećenu javnu tribinu, organiziranu s osnovnim ciljem i namjerom svu zainteresiranu javnost, a naročito predstavnike općinskih i gradskih vijeća, educirati i senzibilizirati za rani i predškolski odgoj u općinama i gradovima Primorsko-goranske županije. A poglavito u gradu Rijeci, gdje se i prema saznanjima koje ima pravobraniteljica za djecu, dešava da djeca nemaju pravo na jednako sufinanciranje i jednako sufinanciranje kad je u pitanju odlazak u vrtiće. Na tribini su, podsjeća Međimorec, istaknuti svi problemi kada je riječ o ranom i predškolskom odgoju. Od toga da nedostaje kapaciteta, zatim da su grupe u gradskim vrtićima prevelike i da ne zadovoljavaju državni pedagoški standard, što naročito otežava rad tetama u grupama koje imaju jako puno, odnosno odgajateljima koji imaju jako velike grupe i puno djece za radit. Zatim do izgradnje novih vrtića i kapaciteta, gdje se često puta dešava da općine i gradovi troše jako velika sredstva za izgradnju novih vrtića. Pogotovo to imamo primjer u Rijeci, gdje je i nedavno otvoren vrtić Mavrica za 105 djece, investicija je bila 23 miliona kuna, naspram zakonski kad vrtiće otvaraju, odnosno ustanove ili vrtiće otvaraju ostali osnivači, oni su sami dužni osigurati materijalna sredstva, čime se znatno rasterećuju općinski i gradski proračuni, pa do isticanja kolika je subvencija, odnosno koliko plaćaju roditelji djece koja pohađaju vrtiće. U Primorsko-goranskoj županiji, podsjeća, stanje je većinom zadovoljavajuće. U općinama i gradovima Primorsko-goranske županije tijela, odnosno predstavnička tijela jedinica lokalne samouprave pobrinula su se da sva djeca imaju jednaka prava, bez obzira polazili vrtiće, odnosno ustanove, da li gradske, općinske ili ustanove drugih osnivača. U gradu Rijeci to nije slučaj, godinama se dešava diskriminacija da djeca, njih 400 koji polaze ustanove ostalih osnivača, nemaju istu subvenciju naspram djece koja idu u gradski vrtić. Obrazloženje zašto je to tako dala nam je na tribini. Na tribini su se odazvali vijećnici uglavnom grada Rijeke iz akcije Mladih, Hrvatskih laburista, Hrvatske demokratske stranke, Liste za Rijeku, SDP-a, te iz grada Kastva iz redova HDZ-a. Također tribini se odazvala i pročelnica za odgoj i školstvo grada Rijeke, Sanda Sušanj, koja je pokušala objasniti zašto se ovo dešava, ali evo ga, mi nismo dobili niti jedan relevantni odgovor. U Rijeci je, dakle, prema mišljenju udruge Vrtić za svu djecu, na snazi diskriminacija djece i roditelja kada je riječ o vrtićima, ustanovama drugih osnivača.
Ivana Jurčić, koja je predsjednica Upravnog vijeća Dječjeg vrtića Rijeka i ujedno je gradska vijećnica u Skupštini grada Rijeke, nije dala nikakav odgovor zašto je prisutna nejednakost kod sufinanciranja djece u gradu Rijeci. Roditelji, sudionici tribine, predstavnici udruge, predstavnici vrtića drugih osnivača, kao i vijećnici koji su najviše sudjelovali u raspravi, Ljubica Dujmović-Kosovac, Hrvoje Burić i Bojan Kurelić, izrazili su da je riječ o pravima djece te da bi ona trebala biti jednaka za svu djecu. Djecu se ne smije diskriminirati bez obzira na osnivača ustanove vrtića koji pohađaju. Naglasili su i da će kod donošenja proračuna za 2015. voditi računa o izjednačavanju prava na istu subvenciju za sve roditelje i djecu s prebivalištem u gradu Rijeci. Na Kantridi je danas bilo svečano. Potpisan je ugovor o sufinanciranju omladinskog pogona HNK Rijeke, kojem će na inicijativu Primorsko-goranske županije Privredna banka Zagreb donirati 500.000 kuna. Nastavak je to projekta kojeg je Primorsko-goranska županija u suradnji sa Privrednom bankom započela 2010. i na temelju kojega se osiguravaju značajna sredstva kao potpora omladinskim školama klubova. Ono što sam htio reći je da nam je drago da se nastavlja ova suradnja, odnosno prepoznavanje županije i PBZ banke kao HNK Rijeke, mjesto gdje su novci na pravi način usmjereni u omladinski pogon HNK Rijeke. Htio bih napomenuti da omladinski pogon HNK Rijeke ima 400 djece, od toga 32 stipendista, i želim samo napomenuti da ulažemo transparentno u svaki segment kluba. Samim time ovo je i dokaz, znači, nastavka suradnje da to pravo i radimo. Evo, hvala još jednom županu i gospodinu Prki iz PBZ-a na ukazanom povjerenju i pomoći HNK Rijeci i njenom omladinskom pogonu. U ime Primorsko-goranske županije zadovoljstvo nastavkom suradnje financiranja škole nogometa Hrvatskog nogometnog kluba Rijeka istaknuo je župan Zlatko Komadina. Posebno mi je drago da zapravo možemo svjedočiti upravo danas ovdje u NK Rijeci uspješnom sportskom kolektivu, i mi zapravo kao županija na razne načine osiguravamo negdje godišnje oko 100.000 eura NK Rijeci, u pravilu skoro 100% od toga za omladinske pogone, da bi zapravo naša mladost ovdje i igrala jednog dana kao prvotimci. Najveći dio tog kolača, upravo pola milijuna kuna, daje Privredna banka Zagreb. Ukupni naš ugovor sa bankom je negdje 1 milijun kuna, ali NK Rijeka je, kažem, u ovom iznosu, a iduće godine je dio usmjeren u proračun za ove druge namjene o kojima sam govorio. I zapravo što se ovdje dogodilo, rekao bi, na Kantridi? Na Kantridi se dogodio nogomet. Rijeka igra nogomet, što je u Hrvatskoj dosta rijetko u nekim drugim klubovima. I ovdje su ljudi na stadionu, ovdje su ljudi zapravo zadovoljni i sretni, ovdje se navija, ovdje se reprezentira grad i županija i država i na domaćem terenu, ali evo i uspješno u Europi. Žao mi naravno da je Rijeka ispala, ali vrlo časno odigrala i rekao bih ove godine je najbolji reprezent hrvatskog nogometa bila, a ja vjerujem da će i ostati upravo NK Rijeka, kojoj želim naravno uspjeh dalje u kupu i u domaćem prvenstvu i naravno izboriti iduće godine opet europsko natjecanje. A predsjednik uprave Privredne banke Zagreb ističe važnost davanja doprinosa sportu, kulturi i obrazovanju grada Rijeke. Želio bih čestitati Rijeci jer je dostojno reprezentirala u svijetu i Hrvatsku i ovaj lijepi grad, i nema ništa ljepše nego kad možete gledati dobar nogomet bez frustracija, znajući da će igrači dati sve od sebe, a iza takvih igrača znate da postoji dobra uprava koja se brine. Za taj kontinuitet potrebno je ipak osigurati i mlade generacije, i mi smo sretni da možemo podržati mlade uzraste, neka se ljudi bave sportom, a ne onim što ide mimo sporta, i neka se bave kvalitetnim, dobrim navijanjem. I Rijeka je doprinijela u tome smislu i fair navijanju i osvješćivanju potrebe da hrvatski sport mora imati neku novu dimenziju.
Nekoliko riječi je kazao i o dosadašnjoj suradnji sa Primorsko-goranskom županijom. To partnerstvo nema neki materijalni profit ni sa jedne ni sa druge strane, ali upravo zato. Zato i postoje partnerstva da jedna i druga strana dugoročno stvaraju preduvjete za izgradnju lokalne zajednice, lokalne infrastrukture i nama kao banci koja je u Primorsko-goranskoj županiji prisutna, nama je drago da imamo takvog jednog partnera. Privredna banka Zagreb ove godine dokazala je da je među prvim bankama u Hrvatskoj i u regiji, jer smo evo i nedavno prošli vrlo uspješno stres test Europske centralne banke iz Frankfurta, rekao bi bez ogrebotina, prošli smo tu procjenu kvalitete kreditnog portfelja vrlo uspješno, pa evo kad je takva godina, onda mi je posebno zadovoljstvo da možemo dati obol društvenoj zajednici kojoj također dugujemo dio onoga što Privredna banka stvara. Hvala svima, Rijeci, nogometnom klubu, čestitke i želimo da brzo uspijete napraviti ovaj stadion, ali onda će vas jako kritizirati jer nećete novaca puno vjerojatno potrošiti. Možda ćete imati problema više nego danas, ali u svakom slučaju ovaj stadion zaslužuje da se napravi puno bolje. Jel? U vremenu od 11. na 12. prosinca nepoznati počinitelj provalio je ugostiteljski objekt i aparate za igre na području Srdoća u Rijeci. Prema dosadašnjim saznanjima policijske uprave otuđen je novac i drugi predmeti s kojima se počinitelj udalio u nepoznatom smjeru. Tvrtke iz Rijeke i Zagreba oštećene su za nekoliko desetaka tisuća kuna. Na području Viškova u petak 12. prosinca počinjena je provala u obiteljsku kuću u vlasništvu 58-godišnjakinje. Očevidom policijskih službenika utvrđeno je da je nepoznati počinitelj otuđio ručne satove, nakit i druge predmete. Materijalna šteta procjenjuje se na 40 tisuća kuna. U večernjim satima 13. prosinca u šumskom predjelu u blizini graničnog prijelaza Pasjak djelatnici granične policije u pokušaju ilegalnog prelaska državne granice spriječili su 32-godišnjeg državljanina Albanije. 32-godišnjak je priveden u postaju granične policije Rupa, gdje mu je nakon provedenog postupka sukladno odredbama Zakona o strancima donijeto rješenje o protjerivanju i određen rok za napuštanje Republike Hrvatske. Temeljem istog zakona naplaćena je i novčana kazna 31-godišnjem državljaninu Albanije zbog pomaganja u pokušaju ilegalnog prelaska državne granice. Klub vijećnika SDP, HSU, SDSS uputio je u proceduru izmjene i dopune dnevnog reda 12. sjednice gradskog vijeća kojima traže da se prijedlog odluke o izmjeni odluke o iznosima sufinanciranja programa predškolskog odgoja izostavi sa dnevnog reda i to zbog izuzetno loše i štetne odluke za roditelje djece koja polaze vrtić. Također predlaže se i izostavljanje s dnevnog reda odluku o prirezu poreza na dohodak grada Pule zbog udara na životni standard građana. Sve ono čime je vlada htjela olakšati život građanima kroz izmjene zakona o porezu na dohodak, odnosno povećanje plaće građanima, gradonačelnik Pule sada želi obezvrijediti i udariti na životni standard svojih građana povećanjem prireza i poskupljenjem cijene vrtića, dok je istovremeno član IDS-a na vladi glasao za izmjene zakona o porezu na dohodak, dok iz samo njima znanih razloga saborski zastupnici iz IDS-a su glasovali protiv, ističe Ferić. Apsolutno se protivimo povećanju cijena vrtića kao i uvođenje dodatnih nameta građanima grada Pule, jer smatramo da je vladinom odlukom za otprilike milijun zaposlenih u Republici Hrvatskoj će se malo poboljšati materijalni status, a da ovom odlukom gradonačelnik grada Pule želi to umanjiti građanima grada Pule. Istovremeno, prema izvješću Državnog ureda za revizije postoje 166 milijuna kuna nenaplaćenih potraživanja.
rasipaju se novci kroz razne nepotrebne projekte, stoga mislim da ima itekako prostora da se napravi racionalizacija poslovanja i da građani grada Pule prođu i bez ovog povećanja prireza sa 7,5 na 12% kako je predviđeno. Za tih 165 milijuna kuna nenaplaćenih potraživanja prema podacima Državnog ureda za reviziju moglo se, kako figurativno kaže Ferić, izgraditi 24 vrtića, 16 proširenja groblja ili pak 8 nadogradnji osnovne škole Verude. Upravo je izvješće Državnog ureda za reviziju u obavljenoj reviziji naplate prihoda Istarske županije grada Pula predložena dopuna dnevnog reda, jer kaže Ferić, o izvješću Državnog ureda za reviziju raspravlja se u Hrvatskome saboru, u Skupštini Istarske županije, ali ne i na Gradskome vijeću grada Pule. Prema podacima Europskog centra za praćenje kretanja zaraznih bolesti, ukupno 24 zemlje do sada su prijavile prvi slučaj gripe, pa tako i Hrvatska. No u svim tim zemljama, ističe doktorica Vlasta Skopljak, voditeljica epidemiološke službe Zavoda za javno zdravstvo, broj oboljelih je za sada nizak. Prava se sezona gripe, kao i svake godine, očekuje nakon povratka djece u školske klupe sa zimskih praznika. Budući da je gripa ozbiljna bolest, najugroženije skupine, djeca, starije osobe i kronični bolesnici trebali bi primiti cjepivo protiv ove bolesti. U tu je svrhu ove godine u Istru pristiglo 11.600 doza cjepiva. To je brojka prošlogodišnjih osoba koje su se cijepile protiv gripe. Cjepivo je podijeljeno uglavnom liječnicima primarne zdravstvene zaštite. Nekoliko stotinjaka doza smo ostavili ovdje u zavodu i tu obično cijepimo osobe koje borave u ovom prostoru, a nemaju odabranog liječnika, pa ih tu cijepimo, ali vidimo i sada da neki liječnici su već ostali bez cjepiva, pa šalju nam svoje pacijente. A ako je suditi po sada prijavljenim slučajevima gripe u Europi i ove će godine prevladavati tip gripe AH3N2, stari i već dobro poznati soj ove bolesti. Ono što valja imati na umu jest da je gripa virusna bolest koja se prenosi kapljičnim putem, pa bi stoga u zimskim mjesecima trebali izbjegavati prostore u kojima boravi veći broj ljudi, a u slučajevima kada je to nemoguće provjetravati što češće i naravno prati ruke toplom vodom. Da bi bili što otporni pak, treba jesti što više svježeg voća i povrća. Nagrada Kiklop za 2014. podijeljena je u 11 od 12 kategorija. Tako je za prozno djelo godine posthumno nagrađen Mirko Kovač za roman memoara Vrijeme koje se udaljava, a za pjesničku zbirku godine nagrađena Irena Vrkljan za svoju zbirku poezije Koračam kroz svoju sobu. Nisam ja nikakav govornik, ali je lijepo da ovaj saja postoji i da još neko čita poeziju. Kiklopa za publicističku i znanstveno-popularnu knjigu godine dobije Stipe Božić za svoj krimić K2 Triumf i tragedija. Raduje me što je ovo alpinizam nekako se uvlači u čitalačku publiku, da je to zanimljivo, vidi se i iz prodanog broja knjiga. Nadam se da će biti toga još od mlađih koji će ići tamo visoko gore. Hvala lijepo. Kiklopa za debitantice godine dobile su Larisa Kunić i Marijeta Kola za svoje prozno djelo Bez ljubavi i mržnje. Meni je ovo od početka, od kad se otvorila priča sa knjigom, sve kao san, tako da sad i dalje sanjam i pustite me da sanjam, lijepo mi je na sanju. Hvala vam puno svima, našoj nakladi Ljevak, našoj urednici Nives Tomašević, Jani Pojatini koja je oblikovala divnu naslovnicu. Hvala mojoj kolegici Mariji i osjećam se kao Goran Ivanišević kad pobjedio na Wimbledonu. Kiklopa za knjigu eseja godine dobio je Viktor Žmegač za djelo Europa puta 10. Za znanstvenu knjigu godine Boris Enker za uvod u suvremenu teatrologiju 2, dok su Kiklopa za knjigu godine za djecu i mladež dobili Silvija Šesto, Davor Šunk i Ana Šesto za knjigu Palac sim, palac tam. Isto je nagradu za oblikovanje knjige godine dobila Ana Pojatina za zbirku poezije Irene Vrkljan Koračem kroz sobu. Kiklopa za nakladnika godine dobila je nakladnička kuća Fraktura, za urednika godine Kristijan Vujačić, a za prevoditelja Mate Maras za prijevod Johna Miltona Izgubljeni raj. Ove godine Kiklop za životno djelo prema odluci Upravnog odbora nagrade nije dodijeljen.
Evo nekoliko riječi i o vremenu. Prvi dan tjedna uz pretežno oblačno vrijeme bez kiše na području Kvarnera. Temperature bez značajnije promjene, iznad prosječne za ovo doba godine. U 13 sati Delnice 10, Rijeka 13, Krk Mali Lošinj 15, Rab 17 stupnjeva. Vlažnost 83%, tlak zraka 1021 hektopaskal. Večer na Kvarneru bez promjene, oblačna je kišna sa tek pokojom kapljicom kiše. Temperatura 12 stupnjeva, vlažnost 93%, tlak zraka u laganom padu. I noć oblačna sa neznatnim količinama kiše i temperaturom bez značajnije promjene 10 stupnjeva. Utorak tijekom cijeloga dana oblačan i kišovit, sa i dalje visokom temperaturom zraka i daljnjim padom tlaka. U srijedu mala promjena vremena, postupni prestanak oborina i ponešto sunca na Kvarneru. Temperatura zraka u laganom padu, puhaće umjereno sjeveroistočni vjetar, tek 1 metar u sekundi. Prema najavama očekuju nas valovi zahlađenja uz pad temperature zraka, jedan slabiji sredinom i drugi osjetno jači krajem tjedna, kada će u Gorskom kotaru pasti snijeg, a može ga biti i u najvišim područjima zaleđa obale.